S nama je Ion Mersinaj, jedan od onih prvotimaca koji zaista, evo, otkako je ušao u startnu postavu u početnih 11, daje svoj maksimum, tako je bilo i u ovim prethodnim utakmicama, pa da se Ion možda na početku osvrnemo na te dvije uzastopne pobjede protiv Rijeke i Hajduka, zaista je bilo dobro. Je, dali smo sve od sebe, bili smo u nekakvoj, prije ovih utakmica, u nekakvoj lošu situaciju, ali evo sad imamo dvije pobjede, vratili smo malo samopouzdanje i idemo dalje na drugu utakmicu. Te dvije pobjede protiv momčadi koje se bore za naslov prvaka, znači da ti bodovi imaju još i veću težinu kada gledamo na taj način. Pa možeš reći tako, ali po meni sve utakmice su bitne, svaka utakmica ima 3 boda, bilo to protiv, ne znam, Hajduka ili Rijeke ili protiv Šibenika i Lokomotive. U biti uvijek je isti ulog, ali razina samopouzdanja je porasla, vidi se to sada i na terenu, da nismo više u onom grču u kojem smo zaista bili u onoj seriji kada se predugo čekalo na pobjedu. Pa je. Dobro igramo, isti smo igrači, ali sad malo se bolje se znamo. Dobro nam ide lopta, dobro radimo pressing, dobro se branimo. Mislim da ide sve kako treba. Čujemo da ste i sami pričali u svlačionici, nikome nije bilo ugodno vidjeti Osijek u onoj poziciji, da razmišljaš koji ćeš biti na tablici nakon nekog poraza. Sigurno ste i sami svjesni da nije bilo dobro i da se nešto promijeniti mora. Da, naravno da jesmo, imali smo i analize i sastanak i sa trenerom i sa igračima sami i morali smo skupljati snage da bi izašli od ove loše situacije. Sad, preostaju još nam 4 utakmice do kraja. Ne može nam nikome, a posebno vama igračima, biti svejedno kako ćemo ih odraditi. Pa moramo ići utakmicu po utakmicu, dati sve od sebe, pa da stvorimo što bolji rezultat i da se dižemo na tablici. I svakom je igraču bitno i sebe pokazati u što boljem svjetlu. Ima onih koji su vjerojatno na jednoj vagi, hoće li i sljedeće sezone biti ovdje. Prilika je da se dokažu kroz ove utakmice do kraja sezone. Prvo dođe klub pa igrači. Onda mi moramo dati sve od sebe. Prvi je klub, pa onda mi naravno da za sebe moramo pokazati što bolje na terenu. Da, pokazati da zaslužujete svi skupa biti u Osijeku, jel tako? Istina. Ajmo se posvetiti Slaven Belupu. Eliminirali su nas i skupa, doduše nisu nas pobijedili, tijekom igre je bilo neriješeno, ali oni nesretni penali su značili našu eliminaciju. 2 puta su nas dobili u borbi za bodove, oba puta preokrenuli rezultat u svoju korist. Je li nedjelja prilika da im barem djelomično uzvratimo? Pa naravno da je prilika. Utakmica u kup bila je dobra utakmica. Igrali smo 0-0, bili smo čvrsti svi skupa, ali sa penalima nismo mogli proći, to je malo sreća, ali dobro, evo imamo priliku sad da pokažujemo da vrijedimo. Očekuješ da ćemo nastaviti ovu pozitivnu seriju? Bilo bi jako dobro je produžiti što je duže moguće. Daćemo sve od sebe. Utakmica ima pobjedu neriješeno i 0 bodova, ali mi ćemo dati sve od sebe naravno da to pobjedimo. I za kraj samo još poneka riječ, rečenica o protivniku. Nestorovski je iskusan u napadu, Jagušić odličan u veznom redu, Grgić koji je bio u Osijeku vrlo konkretan, ima tu još puno kvalitetnih igrača u svim linijama, iskusna momčad s dobrim mladim igračima uz njih. Da, ali dobro, ja uvijek kažem mi moramo prvo gledati sebe, poštujemo igrača, ovih protivnika, ali prvo moramo gledati sebe i tu krenuti uvijek. Vjeruješ da će to biti dobar nastup, uspješan? Vjerujem da da.